svjetskom ratu je izuzetno važan događaj za grad Pirot i u posljednjih nekoliko godina grad Pirot vrlo pažljivo i dostojanstveno obeležava značajne značajne odlučili da se bavi istorijom kroz film i produkciju. Oni sami znaju kako se probleme sve prolaze, ali su nas oni motivisali na Pirot i prvi dani Drugog svjetskog rata na Pirotu. Mi se bavimo video rekonstrukcijama ličnosti i događaja koji su se odigrali na teritoriji Pirota i bliže okoline. Počeli smo sa snimanjem pre oko dve godine i do sada smo snimili 4 dokumentarna igra na filma. Pitanje su Dragoj Milanović i Tomerca. I ovaj posljednji koji ćete sada vidjeti kako je Pirot dočekao treći red. Ja sam Dozovski Darko, također zahvaljujem se na pozivu. Thank you.